Dobar vam večer, poštovani gledatelji. Pratite vijesti Slavonske televizije. Krećemo s poljoprivredom i apsurdima iz ovčarskog sektora. Stiglo je vrijeme brojnih slavlja, svadbi, pričasti i krizmi, ali i dalje izostaje potražnja za domaćim janjcima u Baranji. Zašto je tome tako kada je poznato da proizvodnjom ni izbliza ne zadovoljavamo vlastite potrebe? S druge strane, dolaze informacije da je u pojedinim krajevima potražnja za janjcima izuzetno velika, ali nema dodatne proizvodnje. Više u prilogu Josipa Dubrovića. Skupile su se ovce, a uz njih mladi janjci u hrpu na pašnjaku na prohladnom i oštrom prošlotjednom baranjskom vjetru. Iako imaju debelu vunu i njima nagle vremenske promjene nisu najsretnije. Mnoga je janjad već odavno dostigla prodajnu težinu, ali kupaca i dalje nema, iako bi ih u ovo vrijeme svadbi, krizmi i pričasti trebalo biti najviše. Potražnja i dalje, znači, stoji, ništa se ne traži, kao da se ništa ne dešava. Znači, tržište je još uvijek mrtvo. Zašto je tome tako, teško se dolazi do objašnjenja. Cijene su od 5,5-6 eura se kreće janjetina. U mesnicama je 15-16 eura, ali kažem, jednostavno nema potražnje. Da li ljudi nemaju novaca ili šta, ali jednostavno se ne traži. Naznake takvoj situaciji još je dalo pred uskrsno vrijeme kada i započinje veća prodaja janjetine, a od tada do danas gotovo se ništa nije promijenilo. Kompletno cijela godina je, ajmo reći, katastrofa što se tiče potražnje. Znači, jednostavno je, nema potražnje. Ima li ikakvih upita ovih dana? Traže li ljudi? Koliko ste uspjeli uopće prodati od Uskrsa do danas? Od Uskrsa do danas, ja ne znam, jedno 2-3 komada, ali znači nema niko sada da nas zove da pita pošto je, ima, nema, jednostavno ništa, mrtvo jednostavno. Prodaja ne ide, a proizvodnja je sve skuplja i zahtjevnija, kaže ovaj proizvođač, jedan od rijetkih u Baranji koji je još ostao u stočarstvu. Uz ovce drži i muzne krave i junad, posao je težak, ali ga njegova obitelj radi s ljubavlju i voljom, za koju u ovome trenutku za uzvrat dobivaju samo gubitke. Mi smo trenutno na nekom, ajmo, držimo neki broj 260-70 komada stalno, ono tu smo plus minus nešto sitno. A šta da vam ja kažem, znači, obaveza je svaki dan, znači, faktički, ja mu reći da je od ujutru do navečer moraš biti s njima, uz njih, šišanje, cijepljenje, vađenje krvi, poticaj nikakav za njih, znači, sa vunom ne možeš, nemaš vunu kome prodati, jednostavno, ono, trenutno je jako, jako loše što se tiče ovčarstva. Ulazni troškovi rastu? Pa, ulazni troškovi stalno su, mislim, to je neminovno rastu, ali kažem, problem je da se to možeš nekom prodat, pa onda se pokrpiš nekako, ali ovako jednostavno ne možeš. Trošak ima, a ne možeš izvući nikakve novce. A kada nema tržišta, problemi su svakim danom sve veći. Oni kad pređu određenu kilažu, više i nemaš onda tek kome prodat. Znači, sad eventualno vam je da tražimo ove mesnu industriju, da li Ravlić ili nekoga da to otkupi na veliko. To je sad, znači, jedino. Kako je prije bilo? Evo, gdje ste vi zapravo plasirali svoje janjce? Pa gledajte, isto je, znači, bilo na veliko Ravlić, ali je išlo dosta. Znači, Osijek je velik, ono bio, i Osijek je pojeo, što kaže, uzeo je većinu toga i otišlo i za svatove i za ovo. Međutim, sad je to, kažem, stalo, jednostavno ne treba nikome. Ključ je definitivno u tržištu, ili ga nema ili je nakaradno i na štetu domaćeg proizvođača i proizvodnje, a proizvođačima je još teže što se promjene na bolje ne naziru. Perspektiva je loša, mislim, po meni sad ovo trenutno, evo, znači već je peti mjesec, ajmo reći, na vidiku, a ništa se ne mijenja, znači nema tu pomaka nikakvoga. Slično je i u drugim granama stočarstva, a problem traje već duže vremena. Godinama imamo rast uvoza stranog mesa, a smanjenje domaće proizvodnje. Kada jednom u potpunosti ostanemo bez nje, tek tada ćemo možda shvatiti što smo izgubili. Samo da ne bude prekasno. A zbog problema u domaćem stočarskom sektoru, iz Ministarstva poljoprivrede najavljuju nastavak mjera pomoći domaćim uzgajivačima. Objavljeni su pravilnici o provedbi mjera 1, 2, 4 i 5 iz programa državne potpore sektoru stočarstva zbog narušenog proizvodnog potencijala.
Za provedbu mjere 1 osigurana su sredstva u iznosu 10 milijuna eura, od kojih se polovica odnosi na ovu, a polovica na 2025. godinu. Cilj je, kako su izvijestili iz Ministarstva poljoprivrede, pružanje financijske pomoći primarnim proizvođačima u sektoru proizvodnje mlijeka u svrhu ukupne uspješnosti i održivosti poljoprivrednog gospodarstva te obnova narušenog proizvodnog potencijala. Za provedbu mjere 2 osigurana su sredstva u iznosu 4 milijuna i 650 tisuća eura za 3 godine provedbe mjere, odnosno 1 milijun i 550 tisuća godišnje. Cilj je pružanje financijske pomoći subjektima koji su suočeni s problemima uzrokovanim povećanjem troškova goriva, koji sudjeluju s visokim udjelom u troškovima njihovog poslovanja, te uzrokuju značajno povećanje troškova sabiranja i transporta sirovog mlijeka od isporučitelja do objekata za preradu. Za provedbu mjere 5 osigurano je 400 tisuća eura, cilj je omogućiti dodjelu potpore za ublažavanje gubitaka nastalih u objektima za klanje ili preradu uslijed ograničenja prometa i ograničenja proizvodnje određenih proizvoda. Zahtjevi za potpore podnose se Agenciji za plaćanje u poljoprivredi, ribarstvu i ruralnom razvoju od 1. do 31. svibnja ove godine. Objavljen je i pravilnik za mjeru 4 koja se odnosi na unapređenje provedbe uzgojnih programa. Zato je osigurano 2 milijuna i 400 tisuća eura za 3 godine provedbe mjere, a uzgojna udruženja zahtjeve mogu podnositi od 15. rujna do 1. listopada za svaku godinu trajanja mjere. Broj djece s poremećajima iz spektra autizma sve više raste, a autistične osobe slabo su vidljive u društvu te se teško integriraju u zajednicu. Mnogi nisu svjesni borbe koju oni svakodnevno prolaze, ali koju prolaze njihovi roditelji. Među njima je i Ksenija Graunić, majka autističnog dječaka Eugena, koja je jednu godinu njihovog obiteljskog života odlučila pretočiti u knjigu te ljudima pokazati da naizgled običan život i nije tako običan. Poznato je da riječi svjedoče misli, snove, osjećaje i događaje, no da bi oživjele moraju biti napisane, pročitane i ispričane. Iz želje da se progovori o problemima i izazovima djece i roditelja koji su suočeni s autizmom, Ksenija Graunić napisala je knjigu 365 puzli. Osim o ovom sve češćem poremećaju, ona progovara o prihvaćanju i borbi, ljubavi i obitelji kao temeljnom stupu života. Volim pisati jako poeziju i volim pisati priče i sudjelovala sam na nekim radionicama. I budući da sam mama djeteta sa teškoćama, onda jako puno vremena imam u smislu da moram biti s njim, moram biti uz njega, ali nakon što očistiš stan i speglaš i čistiš i ne znam šta, odradiš posao, opet si tu i imaš tisuću tih želja. Ja sam jednostavno rekla, ja moram pisati. Ja moram to sve iz sebe izbaciti. To je oblik terapijskog pisanja. Riječ je zapravo o svojevrsnom dnevniku, no trebalo je vremena da Ksenija sve misli posloži na jedno mjesto i da knjiga ugleda svjetlo dana. Bilo je situacija koje možda su predetaljne, preteške, trebalo ih je malo strukturirati, pa je bilo dana kad uopće nisam mogla recimo dati puno od sebe, onda sam dala neki osjećaj, neku pjesmu ili neki fragment prošlosti, nešto onako što se uklapalo u tu cijelu situaciju. I kad sam to sve završila, e onda sad to treba, što ću sad s tim? Onda treba naći nakladnika. Dobro, koliko je bilo lako ili teško? Teško. To je bilo najteže od svega, zato što u principu ja nisam pisala. No zahvaljujući trudu i radu u svom naumu, ipak je uspjela. Podsjetila je i kako je njen sin do 8. godine bio neverbalan, no dio po dio, zahvaljujući komunikacijskoj metodi temeljenoj na sličicama, započeo je svoj put prema komunikaciji, tako da nade za napredak ima. Znači, koristite socijalne priče gdje mu mi točno neku aktivnost koja mu nije uobičajena, mu jednostavno kroz tu socijalnu priču moramo prikazati. Recimo, kad je moj sin otputovao i nije mogao ići po njega, ja sam morala sastaviti cijelu priču da taj dan neću doći ja po njega, nego će doći brat. Da se može dogoditi da je gužva u gradu ili u prometu, da ja ne mogu dobiti taksi ili da ja zaglavim na poslu i da će neko drugi doći po njega. Ali to se njemu sve mora jednostavno kroz sličice i kroz priče prikazati. O njihovoj svakodnevici prije nekoliko godina progovoreno je i kroz film Eugen što želiš, redatelja Senada Zemunovića, koji je prikazan publici u Donjem Miholjcu prije promocije knjige. Kad smo ušli u film, mi smo rekli da pomogne jednom djetetu, ko što je pomoglo našem, mi smo napravili puno. Jednom, 10, 20. Mi smo čak s redateljem razmišljali o tome, on je htio pisati projekte da se po školama
i centrima u raznim gradovima, da ovako napravimo tribinu i da odemo. Pitao je nas jesmo voljni, je više sinovi. Sad, sinovi isto ne možeš baš stalno, oni imaju svoje obaveze i fakulteti, školu i sve. Ali rekli smo može, ići ćemo. Jer to nam je cilj, pomoć ljudima. Mi smo to sve napravili prvenstveno zbog svog djeteta, ali najviše i zbog druge djece. Tako da mislim da nismo to uspjeli napraviti, ali po pozivu, ako nas neko zove, vrlo rado. Ksenija je na ovaj način ljudima pokazala kako je život pun uspona i padova, te da nije tako običan kako se čini. Priroda je njihov drugi dom kojeg pažljivo čuvaju. Vješto se snalaze u zelenom okruženju u kojem rado uče i igraju se. Oni su izviđači koji su obilježili Dan planeta Zemlje. Bili smo u njihovom kampu u Ernestinovu. Kompas ili busola jedan je od najvažnijih izviđačkih alata. Važno je stoga naučiti njime pravilno baratati, odnosno na koji način odrediti strane svijeta, a kako se ne bi izgubili, primjerice, u šumi. Nebitno li mi okrećemo busolu ili ne, ona uvijek stoji i pokazuje sjever. Dobro, sad malo elektromagnetni pa se pomjera. Kako mi nju koristimo za skidanje azimuta, za mjerenje kutova, recimo, ja ću ovako pokazati i ja ću naciljati neki predmet, ispravim, i poenta da ja nju okrenem dok se igla ne poklopi sa sjeverom. Pravi izviđači, osim što se znaju orijentirati u prirodi, bez problema mogu postaviti i šator. Spretni su i snalažljivi, ali i razigrani. Potezanje konopa je uvijek zabavno. Došla sam u izviđače zato što želim naučiti nešto novo. Volim šume, volim kad idemo na neke izlete, kada se igramo. Igramo se puno igara, igramo se plovačenje marame, skrivača, svašta se igramo, ne znam sad nabrojat, ali najdraže mi je igra tako plovačenje marame. Igara, izazova kao i edukativnih programa nije nedostajalo na sedmom po redu izviđačkom kampu, koji je u Ernestinovačkom parku Skulptura okupio 100 sudionika. Organizirali su ga izviđački klub Javor iz Osijeka u suradnji sa Savezom izviđača Hrvatske i općinom Ernestinovo. Na ovakvim kampovima uvijek nam je cilj da djeca, odnosno sudionici, ne samo da nešto novo nauče, već da postanu samostalniji, da malo osjete nekakvu odgovornost za sebe u prirodi i u tom prirodnom nekom okruženju među vršnjacima. Svake godine kamp se organizira povodom Dana planeta Zemlje, pa evo i ove godine tema nam je 4 elementa, odnosno vatra, voda, zemlja, zrak i 5. element, čovjek, zapravo kao jedna spona koja je odgovorna za taj održivi razvoj. A upravo je na ovom kampu prije 6 godina u svijet izviđaštva zakoračio Bernard. Danas je voditelj izviđača koji osmišljava programe i prenosi stečena znanja na nove naraštaje. Ja sam došao, proveo sam eto noć u šatoru, družio sam se sa izviđačima, igrali smo igre i bilo nam je zabavno. Ta ljubav traje, znači, i do dana danas. Ta ljubav i do dana danas traje. Danas studiram biologiju i jednostavno kroz cijelu srednju školu sam bio na izviđačima. Uvijek sam išao na njihove akcije, trudio se i nikad mi to nije bilo nekako teško. Da Javorovcima nikada ništa nije teško potvrđuju najave njihovih novih aktivnosti. Među ostalim pripremaju tjedan osječkih izviđača koji će se održati u svibnju. Sada odlazimo u dječje kazalište Branka Mihaljevića u kojemu su premjerno izvedene 4 čudesne nezgode Zvonimira Baloga, čiju režiju potpisuje Jelena Sitar. Pozornicu su ispunili maštoviti likovi, od čovjeka koji je imao smolu do tona koji je bio tako visok da se nije mogao otpjevati. Predstava je posebna po tome što je povezala nekoliko vidova teatra, te je zbog svoje više slojnosti, osim za najmlađe, bila namijenjena i starijim ljubiteljima dramske umjetnosti. Bio jednom jedan crv. Bio jednom jedan visoki ton. Bio jednom jedan doktor. Bilo jednom jedno neću. Bila jednom neke priče. Bila jednom jedna čudna. Čudesna. Čudnovita predstava.
Čudnovato i neobično, baš kako kažu i glumci Gordan Marijanović, Tena Milić-Ljubić i Grgur Grgić. Tako bi se najbolje moglo opisati djela jednog od najnagrađivanijih hrvatskih dječjih pisaca Zvonimira Baloga. Zahvaljujući redateljici Jeleni Sitar, četiri autorove netoliko poznate priče, koje odišu nonsensnom stilistikom i gramatikom, zadobile su novu dimenziju, onu dramsku. Četiri čudesne nezgode, osim što su povezale brojne likove i teme, spojile su jednu cjelinu i nekoliko vrsta kazališne umjetnosti, od cirkusa do mjuzikla. Glumcima su na pozornici u dječjem kazalištu Branka Mihaljevića društvo pravile lutke. Za njihovo likovno oblikovanje zaslužan je Igor Cvetko. Glazbu potpisuje Urška Cvetko, dok je za rasvjetu bio odgovoran Igor Elek. Jedne večeri, dok je tat šetao svojim nepreglednim hodnicima, susreo je crva. Košarkaši vrijednosnica Osijek odigrali su odličnu utakmicu u drugom nastupu finala za plasman u HT Premier ligu. Osječani su nakon poraza u Rijeci uzvratili Kvarneru i svladali ih u Osijeku s visokih 80:66 i tako izborili majstoricu koja će se u utorak igrati opet u Rijeci. Jednu od najboljih utakmica ove sezone odigrali su osječki košarkaši u drugoj finalnoj utakmici doigravanja za povratak u Premier ligu. Kvarner nije imao puno šanse u Osijeku, iako početak utakmice to nije dao naslutiti. Osječani su ušli loše, nervozno, dosta mlako u obrani, pa su gosti napravili seriju u kojoj su imali 10 koševa razlike. No slijedi tada buđanje Osječana. Početkom druge četvrtine bili su bijeli u naletu i taj dio utakmice dobili s čak 14 koševa razlike, pa su i na odmoru imali prednost od 5 poena viška. Dobra igra vrijednosnica, brze kontre, odlična rješenja u napadu nastavila su se i u trećoj četvrtini kada su Osječani praktički sve riješili. Bilo je preko 25 koševa razlike i sasvim mirno su mogli ući u posljednjih 10 minuta igre. Prvo ime utakmice bio je Amerikanac Ashton sa 25 ubačaja, imao je i 8 asistencija i 7 ukradenih lopti, a iskazali su se i Robert Kujundžić s 14 i Primorac 11 poena. Kod Riječana Marinelli je zabio 14, a Čakarun 13 koševa. Bilo je na kraju 80:66 za vrijednosnice Osijek. Vrijedi istaknuti odličnu atmosferu u dvorani gdje su mali navijači bubnjevima i pjesmom davali veliku podršku osječkim igračima. Totalno druga energija, mislim, u odnosu na prvu utakmicu da u svim segmentima da smo promijenili ono stil igre. Pogledali smo tu utakmicu u Rijeci, imali smo 21 izgubljenu loptu što za finale nedopustivo. Dogovorili se da to ispravimo i evo uz ovu divnu publiku mislim da smo zasluženo pobjedili danas. Momci su dali sve od sebe, bili smo puno koncentriraniji nego u Rijeci, nismo griješili toliko, jedina zamjerka je na ofenzivni skok na protivnika, sve drugo smo bili tu, znači odigrali smo odličnu obranu i s tom obranom smo na kraju dobili sigurnosti u napadu i mislim priveli utakmicu u kraju već u ranijem dijelu početkom četvrte četvrtine. Već u utorak igra se treća odlučujuća utakmica u Rijeci. Osječani imaju dobar skor, 3 pobjede od 4 utakmice s njima, ali posljednji dvoboj nije bio dobar i treba će ponoviti ovakvu igru da se osvoji prvo mjesto i izravno plasira u društvo najboljih. U 4 utakmice ove godine 3 naše pobjede, jedna je njihova. Znači, očito da imamo tu kvalitetu da možemo pobijediti ekipu koja
vjerujte, u svim ovog šarkaškim krugovima se priča da su oni već u Premier Ligi. Mi ćemo dati sve od sebe da poremetimo te njihove planove i ja mislim uz ovakav angažman, uz ovakvu igru danas da možemo pobijediti u Rijeci. Ekipa Kvarnera, odlična ekipa, puna iskusnih igrača, prednost domaćeg terena znači dosta, ali kažem možda blaga psihološka prednost sada na našoj strani, je ipak oni igraju u kući, to može biti mač sa dvije oštrice, ali ok, znači mislim da oni imaju iskustvo, da će to znat kanalizirati u pravom smjeru. Mi moramo biti pravi, a ne očekivati da će oni biti loši. Svakako su obje ekipe pokazali da zaslužuju biti u društvu najboljih, posebice Osječani koji su veći dio prvenstva bili i lider na ljestvici. Poraženi iz utakmice u utorak igraće dodatne kvalifikacije za HT Premier Ligu protiv ekipe Škrljeva. U pretposljednjem 9. kolu Lige za prvaka, rukometaši Nekse Našica ostvarili su važnu pobjedu protiv ekipe Bijelin Spačve na domaćem terenu. Bilo je uvjerljivih 34:24 za Nekse, a Našičanima je pomogao i Varaždin koji je svladao Sesvete i tako ponovo Nekseu osigurao barem drugo mjesto na ljestvici. Bilo je doista dramatično 9. kolo Lige za prvaka u kojem su na kraju Varaždinci pomogli Nekse u pobjedom nad Sesvetama, a Nekse je pak odradio svoj posao protiv Vinkovačke momčadi, očekivano prikazavši konačno i dobru igru. Na klupi Našičana tako je pobjedom i dobrim nastupom debitirao kao prvi trener Krešo Ivanković. Od početka su bili Gromovi vrlo ozbiljni i imali prednost, iako se Bijelin Spačva pokazala kao čvrsta momčad. Pred kraj su se domaći u crnim dresovima odvojili, pa je bilo plus 6 na odmoru. Nastavak utakmice pružio je još sigurniju igru domaćina koji su razliku povećavali, pa je već i 3 minute prije kraja bilo plus 10, s koliko je susret i završio. Bilo je na kraju 34:24 za Nekse. Najefikasniji igrači kod Neksea bili su Predrag Vein, Lovro Jotić i Mario Tomica, 5 postignutih pogodaka, dok je najefikasniji igrač utakmice bio mladi Vinkovčanin Dominik Arsić sa 7 golova. Nisam nezadovoljan, ovo je bilo meni prva prava utakmica i odlično sam je odradio. Je da smo imali puno ozljeda, ali mislim da smo odradili to fair i korektno i da smo protivniku pružili žestoku borbu pred sam kraj. Tada smo pukli, nismo imali rotacije i oni jesu. Mislim da smo mi u jednom svojevrstom grču, to je činjenica, zato se toliko možda i mučimo po navodnicima o tom prvim poluvremenima ovoga. Tako da mislim da mogli smo bolje, ali možda nam je falila ovakva utakmica da pobijedimo s velikom razlikom, da se malo samopouzdanje digne prije Zagreba i da pokušamo izgurati ovu sezonu najbolje što možemo. Zahvalio bih se dečkima koji su stvarno ovaj tjedan odradili ono maksimalno. Dogovorili smo se da ćemo stvarno dati jedne zadnje tom snage, jer ona predstava protiv Poreča sigurno nije bilo realno stanje, odnosno pravo stanje naše ekipe, jer to su stvarno kvalitetni pojedinci i kao grupa jako dobro funkcioniramo. Evo i to smo danas prikazali, ja se nadam, jednom jako dobrom igrom. Malo smo se na početku mučili, ali to je tako. Sigurno je negdje ostavilo to traga od prijašnjih utakmica. Nekse je, zahvaljujući porazu Sesveta od Varaždina, osigurao minimalno drugo mjesto koje je i imao u posljednjih 9 sezona, a sada slijedi derbi u Zagrebu s vodećim Zagrebom u sljedeću nedjelju. Poslije toga slijedi doigravanje za prvaka. Ukoliko Zagreb pobjedi, imat će 4 boda, a Nekse 0. Ukoliko Nekse pobjedi, igrat će se još najmanje 2 utakmice u borbi za titulu prvaka. Sutra će se u sklopu Dana medijske pismenosti na Osječkoj akademiji za umjetnost i kulturu održati niz aktivnosti. U 8 sati na rasporedu je interaktivna radionica na temu stripa. Nakon toga slijedi radionica Visokoškolska knjižnica versus dezinformacije, male informacije i misinformacije. Dok je u 17:30 na redu kolaborativna igra Shitstorm vezana uz internetske trolove i clickbaitove. A kakvo će nam vrijeme donijeti novi tjedan, otkriće nam prognoza Kristijana Božarova. Vrijeme će sutra u Slavoniji i Baranji biti pretežno sunčano i toplo. Vjetar slab do umjeren jugoistočni i istočni. Jutarnja temperatura će se kretati između 8 i 11, najviša dnevna od 25 do 27 Celzijevih stupnjeva.
ponedjeljak će u Osijeku i okolici biti sunčan, puhaće slab do umjeren jugoistočni i istočni vjetar. Temperatura ujutro od 8 do 10, danju od 25 do 27 stupnjeva. Bioprognoza će biti povoljna. Utorak će biti sunčano i vrlo toplo. Vjetar umjeren, jugoistočni i istočni. Jutarnja temperatura od 9 do 12, najviša dnevna od 26 do čak 28 celzijevih stupnjeva. Srijeda donosi djelomično sunčano vrijeme, a u drugom dijelu dana uz više oblaka može biti prolazne kiše ili pljuska. Puhaće umjeren, jugoistočni vjetar. Temperatura ujutro između 10 i 13, danju od 24 do 26 celzijevih stupnjeva. Prognozom vremena stigli smo i do kraja večerašnjih vijesti. Ostanite i dalje uz naš program. Hvala vam na pozornosti i doviđenja.